Krajem 19. i početkom 20. stoljeća dešava se velikosrpska i velikohrvatska propaganda na prostoru Bosne i Hercegovine, gdje jedni žele proširiti srpsko, a drugi hrvatsko ime. U tome su imali dosta uspjeha, pogotovo među pravoslavnim, odnosno, katoličkim stanovništvom, a i određeni broj muslimana Bošnjaka je također podlegao toj propagandi iz Zagreba i Beograda. Da je bilo onih Bošnjaka koji su i dalje bili svjesni tko su i šta su, govori nam i ovaj tekst Vasidbek Biščevića iz 1911. godine. Ja svugdje, pa evo i ovdje, velim da niti sam Srbin niti Hrvat te da neću ni jednu, a niti drugu propagandu uvlačiti u našu zemlju. A niti predviđam za naše interese kakve opasnosti, a niti potrebe da moramo u koje kakve veze i pakte stupati. Kad bi uistinu prijetila kakva opasnost interesima našega bošnjačkog naroda u ovim pokrajinama, imamo ići našem vladaru, koji nam je svojom carskom riječi sva naša prava zajamčio. Zar da tražimo spas u Zagrebu, odnosno u Hrvatskoj, koja ni sama sebi pomoći ne može, nego ječi pod teškim ugarskim jarmom, Bosna Bošnjacima, narodnost bosanska i jezik bosanski, moja su lozinka. Neću da se povlačim za onim neiskusnim mladićima kojima su Hrvati učitelji u Beču i Zagrebu ulili hrvatstvo, kao i za svim kojima su Srbi učitelji ulili u glavu srpstvo, te ni za njihovim uslijed toga nastalim komešanjem, tako da jedni ističu hrvatstvo, a drugi srpstvo. Kad bi bili naši mladići malo pomislili da se u Hrvatskoj naziva službeni jezik hrvatski, u Srbiji srpski, u Mađarskoj mađarski, u Turskoj turski, u Bugarskoj bugarski, i tako u svim državama i slobodnim pokrajinama, pa zašto da se i u Bosni ne bi smjelo govoriti bosanski? Osim toga, kad bi naši mladići proputovali svoju domovinu i proučili osjećaje svoga naroda, e kad bi vidjeli koliko je u srce našeg naroda prirasla istina da Bošnjak može biti samo Bošnjak i da govori samo bosanski, uvjeren sam da im ne bi nikad na um palo osjećati se kakvim tuđinom, odnosno Hrvatom ili Srbinom, tako kao ni meni. Vasidbek Biščević iz Bihaća je rođen 1864. godine, a umro je 1918. godine. Bio je član Vakufsko-Mearifskog odbora koji se borio za prava Bošnjaka i njihove vjerske zajednice u toku Austro-Ugarske uprave nad Bosnom i Hercegovinom. Uvidjevši koliko susjedna Hrvatska i Srbija rade na nacionalizaciji katolika i pravoslavaca, ali i da Bošnjaci, muslimani, lutaju, kada je u pitanju njihov identitet, 7. juna 1911. godine za Hrvatski dnevnik izdao je ovaj zanimljiv članak njegovog viđenja Bosne, Bošnjaka i bosanskog jezika.